Odlično uređenje, neprocjenjiv zalazak sunca i raznovrstan glazbeno-scenski program na kavu svakodnevno privuče velik broj ljudi. Plaža, koja je odnedavno doživjela svoj procvat i ovog tjedna potvrdila je svoje mjesto na mapi dubrovačkog turizma. Da, prelijepo je. Dubrovnik je prelijep. Plaža je odlična. Svi su ljubazni i prijateljski nastrojeni. Stari dio grada je lijep, ali Lapad je odličan. Osim hvalospjeva gradu, ne štede se ni epiteti za plažu. Mislim da je prelijepo. Tek sam danas stigla i vidjela sam plažu. Predivno je. Plaža je divna. Bila sam u Majamiju i nije ovako lijepo. Vrlo, vrlo lijepa plaža. Vidjela sam puno plaža po svijetu, Karibe, Miami, ali mislim kako je ovo najljepša plaža koju sam do sada vidjela. A uz ovakvu pozivnicu, posjet kavi ne treba odgađati.